Vijest o ubojstvu u centru grada potresla je mnoge građane. Pa je, djelomično je uznemirujuća. Nije baš svakidašnja. Nije baš svakidašnja pojava u našem gradu, do sada bila, jel? A vidjet ćemo kako će to ići dalje, jel? Ne očekujemo baš da se takve stvari dešavaju kod nas u susjedstvu, tako da onako je malo šokantno, da, neočekivano, definitivno. Naravno da je, mislim, to je bez sumnje potresna vijest. Nikome to nije drago ni ugodno čuti. Nakon što je policija izišla na teren i privela 4 strana državljanina, 3 su puštena na slobodu, dok je osumnjičeni 22-godišnji Ukrajinac priveden zbog postojanja sumnje u počinjenje ubojstva. Istražni zatvor je određen temeljem postojanja osnovne sumnje na počinjenje kaznenog djela, a isto tako drugi razlog je iz članka 123 stavak 1.1 opasnost od bijega jer se radi o stranom državljanu. Ja sam bio ovdje kao prevoditelj, a kao predstavnik Ukrajinske nacionalne manjine u Brodsko-posavskoj županiji jedno mogu reći što, da je to događaj koji je ne samo Ukrajinsku nacionalnu manjinu koja ovdje autohtono živi, nego i sve građane iznenadio. Radi se o ubojstvu, koliko sam ja shvatio. Prema neslužbenim informacijama, do sukoba je došlo uslijed proslave rođendana i konzumiranja alkohola. Prognanicima koji su došli početkom agresije Rusije na Ukrajinu i s njima polabažemo cijelo vrijeme i surađujemo, čak oni dolaze u naše i kulturno-prosvjetno društvo i u našu grku katoličku crkvu, jedan dio, a ovaj dio sada što dolazi iz Slovačke raditi, mi s njima skoro nikako, jednostavno oni se nama ne javljaju ni ne surađuju s nama, tako da ja ni kao predstavnik Ukrajinske nacionalne manjine, a i kao čovjek ne znam jednostavno koliko njih uopće ima. Sljedeći koraci su pokretanje istrage od strane Županijskog državnog odvjetništva. Ima više svjedoka, sada postoje 4 ukrajinske državljana, postoje još, ali to ćemo sve u istrazi, već postoji vještak naravno. Liječnici koji su ukazivali, pokušali ukazati pomoć i tako dalje. Djelo je počinjeno između 12 i 15 sati 23. travnja.